dann seht ihr das. Kada govorimo o drogi na području političkog prava ženske, ali zapravo i na području sporta cijela država. Što nam konkretno možete reći gdje ste obavljali radnje, koliko je zapravo sve ovo skupa teško vrijedno? U ime političko prevaženske i moje osobno ime i zahvaljujem na vašim dolaskom. Pa evo, pred vama je najveća zapljena droge na području Pivovaražinske od njezinog osnutka, a mogu reći jedna od među najvećih zapljena droge u Republici Hrvatskoj. Ova rekordna zapljena je rezultat rada jedne sinergije policijskih službenika Grupe za kriminalitet i droga političko prevaražinske, policijskih službenika, policijske uprave Međimurske, ravnateljstva policije, općinskog državnog odvjetništva u Varaždinu i županijskog državnog odvjetništva u Varaždinu. Iskoristit ću ovu priliku da svim koji su bili uključeni u ovu aktivnost, odnosno kriminalističko istraživanje, prije svega čestitam, a potom ih zahvalim na njihovom predanom, profesionalnom i odgovornom radu. Sada dajem riječ voditeljici službe kriminalističke policije, policijskog prevaženske gospođe Sandri Pažur. U koordinativnom kontaktu sa Uredom za suzbijanje korupcije i organiziranog kriminaliteta radi utvrđivanja elemenata iz njihove nadležnosti. U tijeku je poduzimanje svih procesnih radnji određenih zakonom o kaznenom postupku vezano uz ovaj stadij postupka u kojem se sada nalazi. Zahvaljujem se županijskoj državnoj odvjetnici.